Puli smo, doba je korone, jul je mjesec i pada kiša. Turisti su po svojim apartmanima i ispod svojih šatora, a oni koji bolje poznaju klimu i svijet u vrijeme kiše znaju da je sad zapravo najljepše vrijeme za kupanje i onda se oni kupaju. Pula je ratna luka Austro-Ugarske monarhije. To je bila ratna luka za sve nas od Lavova i Krakova do Zagreba, Sarajeva, Kotora, Dubrovnika. To je dakle bila naša obrambena morska tačka. Znamo kako je i zašto monarhija propala i znamo da ju ta luka nije uspjela obraniti. Ali ta priča o Puli, o kiši u Puli, o turistima u Puli, o julu, mjesecu u Puli u doba korone, je mogući početak nekoga romana ili mogući početak nekoga čitanja. Nekoga, recimo, čitanja hrvatske ili južnoslavenske književnosti uopće. I to je jedan vrlo čudan razlog, ali meni blizak, zbog kojeg bi ja bio sklon predložiti mladim ljudima, predložiti studentima da studiraju jezike ovoga svijeta u kojem se ja nalazim i iz kojeg ja potičem, jer je to u povijesnom smislu i njihov svijet, i jer su priče, romani, pjesme, muzika ovoga svijeta zapravo i njihova muzika. Ovaj jezik koji vi ne razumijete još uvijek je i vaš jezik. I zbog toga bi, čini mi se, bilo poticajno da ga studiramo.